Za kapitalni projekt izgradnje retencije u Ogulinu, kojom će se grad pod Klekom braniti od poplava, ugovorene su sve faze radova. Posljednji od 4 ugovora dodijelio je danas u Karlovcu generalni direktor Hrvatskih voda Zoran Đuroković. Tvrtka Svitelski je ovdje nazočna, ovo im je već i 3. ugovor. Upravo se iz tog razloga i nadamo uspješnim dovršenjem praktično i evakuacijskih objekata na samoj pregradi, da su dovoljno informirani i poznaju dobro teren. Dobili su ugovor na gradnji pregrade i sada možemo reći da se okružuje ciklus i gradnje, znači objekata za zaštitu željezničke pruge. I nadalje rješavamo pitanje izmještanje dalekovoda, izmještanje ceste, izmještanje vodovoda, što se isto tako radi u suradnji kako sa HEP-om, isto tako sa jedinicom lokalne samouprave i vjerujem da će sve to uroditi plodom konačnom gradnjom retencije Ogulin. I da naši Ogulinci trebaju još samo malo vremena i strpljenja da sustav bude dovršen i da grad Ogulin naravno bude sigurniji. Vrijednost danas dodijeljenog ugovora je 10 milijuna eura, od čega je 85% sufinancirano nepovratnim europskim novcem. Izvođač radova u 15 mjeseci treba izgraditi zaštitu željezničke pruge Ogulin-Rijeka u zoni retencije Ogulin. Zaštitni zid koji u stvari retencijsku građevinu osigurava prugu da ne dođe za visokih voda do oštećivanja dijelova željezničke pruge. Dakle, radi se taj armirano-betonski zid, radi se onaj nadvožnjak, konstrukcija nadvožnjaka iza kolodvora Ogulin. Ugradit ćemo jedan privremeni konstrukciju mosta na mjestu nadvožnjaka, tako da neće biti ometan promet kretanja željezničkog prometa prema Rijeci i prema Zagrebu. Početak radova se očekuje već na proljeće.